Taras Simov je diskvalifikovana iz zadruge zbog haotičnog ponašanja i uništavanja imovine velikog šefa. Po navodima pisma produkcije koje je pročitano, od nje će se potraživati 50.000 evra, a danas je ona otkrila da je dobila poruku od produkcije nemam telefon, nema stvari, sve mi je ostalo tamo. Rekla je Tara i dodala, otići ću po stvari kada nađem način, jer sada nemam kako da odem. Dobila sam poruku od produkcije, tačnije Ljuban je dobio, jer ja nemam telefon, da su mi sve stvari na rampi. Tako da kada nađem način, otići ću po svoje stvari, rekla je Tara Simov.